određene, donijeli određene naredbe, donijeli određene odluke, postoje predsjednici sudova koji trebaju postupati po tim odlukama, da pravosuđe zapravo radi, da se obavljaju hitni neodgodivi postupci. Jesu li to neke sankcije ili je to možda nekakva radna obaveza? Dakle, nisu to nikakve sankcije, nikakva radna obveza, dakle, očekuje se samo od službenika da poštuju naredbe i predsjednika Vrhovnog suda i odluke glavne državne dužnosti. Oni su već najavili, ukoliko im se umanje plaće, da će odustati od hitnih poslova. Dakle, ja apeliram, i to sam jučer i rekao predstavnicima sindikata, da se poslovi odrađuju, da se odrađuju hitni neodgodivi poslovi i to zapravo proizlazi iz sustava e-spis da se oni odrađuju. Također demantirao bih i određene tvrdnje da su pojedine kategorije službenika i namještenika plaćeni 500 eura. Dakle, postoji zakon o minimalnoj plaći, dakle minimalna plaća u Republici Hrvatske oko 700 eura. To je otprilike 560, prosječno 560 eura neto, taj iznos ide još dodatak od 100 eura. Dakle, minimalna plaća isplaćena je 660 eura, prosječna, jel, za redovni rad. Posebna radna mjesta u pravosuđu, tu je minimalna plaća sada otprilike oko 750 eura i naravno u drugom koraku ona će i dalje rasti. Dakle, nama je cilj dosegnuti minimalnu plaću za službenike u pravosuđu 1000 eura neto. Dakle, kad pogledate plaću zapisničara, kako je ona rasla, dakle od 2018. do 2023. godine, dakle ona je porasla za otprilike 320 eura. Dakle, imamo kontinuitet povećanja i obvezali smo se kroz taj sporazum da će dodatno rasti, da ona dođe do 1000 eura neto početkom sljedećeg godine. To pokazuje zapravo pristup vlade da kontinuirano povećava plaće službenicima i namještenicima, ne samo u pravosuđu, nego svim službenicima i namještenicima. Dakle, u četiri navrata je povećan koeficijent službenicima u pravosuđu. 2019. 2022. 2023. dva puta. Uz to je rasla osnovica 33%. I uz to smo se obvezali povećati plaće početkom sljedećeg godine. Dobro, ali sad je evidentno da se hitni poslovi više neće obavljati. Pa to ja... Hoće li to dovesti do većeg zastoja? Ja to u ovom trenutku ne znam, hoće li se. Tako su rekli jutros. Neće, ja to nisam tako pročitao i poslušao iz izjave predsjednice sindikata. Dakle, o tome kakvi će se poslovi obavljati, to je na predsjednicima sudova, na voditeljima, odnosno državnim odvjetnicima, da oni odluče koji su to hitni i neodgodivi poslovi.